Dobar dan, ljudi. Ovdje Krođoks i dobar dan, ljudi! Ovdje Krođoks i dobrodošli u naš novi video. Napokon, ljudi, evo nakon koliko je bilo 2 mjeseca nisam napravio niti jedan video za vas, stvarno mi je žao. Nisam mogao, more i Njemačka i ta sva ljetovanja i sve. Znači, evo napokon danas radim novi video za vas, ljudi. Evo, nisam uploadao ovaj slow motion test, sam sad uploadao prije jučer ili prekjučer, ali to nije niš za vas, znam da vi hoćete neki smiješni video, znači da pokušat ću sad biti smiješan. Da, znači danas ću vam pokazati kako izgleda moj dan kada sam umoran. Krenimo. Kaj je? Di je Kaldon?
dan, moram ići spate. Aj vidimo se neki drugi dan, može? Ali kaj mi sad tiskovnica ne dela, jebem ti tiskovnicu. Evo, aj bok, vidimo se. I to je bilo to što se tiče ovoga videa, ljudi. Nadam se da ste uživali, trebalo mi je stvarno dugo da ga odglumim i da napravim sve. Sad me čeka editanje, tu ga moram preurediti sve. Da, naravno kao i uvijek subscribe, like, share i doviđenja. Vidimo se.